U organizaciji Hrvatske samouprave Harkanja 17. rujna u Harkanju je održan treći susret hrvatskih zborova. Susret je održan u sportskoj dvorani osnovne škole Pak i Tojbel. Svečanim govorom obratila se dogradonačelnica Harkanja Eva Morgit Hostune David i generalni konzul Republike Hrvatske u Pećuhu Drago Horvat, koji je sudionicima zahvalio na očuvanju tradicije i običaja svojih predaka i njegovanju hrvatskog jezika. Okupljenima se pozdravnim govorom obratila i dopredsjednica mjesne hrvatske samouprave Đurđa Geošić, koja je izuzetan trud ulagala u organiziranju priredbe. Meni je jako drago da kad sam ja to već prije par godina izmislila, da to mi organiziramo i da su se odazvali onda zborovi i sada je već treća prilika i sada su se isto odazvali, tako da je meni osobno drago da što sam ja onda ono izmislila da to stvarno se moglo ostvariti i da mogu kazati što me jako veseli, da svake godine, kako je naša dogradonačelnica i rekla, i njoj je posebno drago da svake godine ona dolazi i vidi da uvijek više i više zborova se odazove. Organizatori su se trudili predstaviti sve više etničke podskupine Hrvata u Mađarskoj, njihovu glazbenu šarolikost te bogatstvo narodnih nošnji zajednice. Danas imamo 13 zborova, imamo i 4 županije, je tako sam i mislila da imamo i županija, imamo i Peštanske županije iz Erčina iz Tukuje, iz Bačke županije, iz Dušnoka, iz Kalače, iz Kaćmara. I imamo iz Zarske županije, sada prvi puta iz Natkaniže i iz Fitjehaza, oni su već treći puta sada naše prijateljice tu i onda svakako iz Baranje. Iz Baranje imamo Katoj, Pogan, Veliki Kozar, onda Kukinj i mi, mislim, nisam nikog izostavila. Organizator ove priredbe je bila Hrvatska samouprava grada Harkanja, koja pored ove uobičajene priredbe tijekom godine organizira još više svojih programa. Pa naša Hrvatska samouprava ima u stvari dosta programa i do sada smo imali, a sad imat ćemo i Hrvatsko veće što je za nas najvažnije, ali imamo pozive još da možemo ići isto na, rekli su mi sada poslije ovoga nastupa ćemo u stvari više govoriti, ali da može biti da ćemo imati i u Kaćmar poziv, sad smo bili u nedjelju u Kalači, tako da onda poslije Hrvatsko veće, ovo je što najglavnije, imat ćemo isto, pošto smo mi crkveni zbor, imat ćemo i biskupsku misu u listopadu, tako tu u Harkanju da ćemo pjevati. I pa onda poslije već dolazi adventsko doba, onda isto, pa onda Božić, u stvari Božićna misa, imamo ja mislim dosta još za ove godine, a bili smo ove godine jako aktivni jer nismo imali u stvari ni u ljetu odmore, jer skoro svaki vikend smo imali negdje nastup. Harkanj od 1990. godine postala je nezavisna rimokatolička župa od Pećuške biskupije. 1977. je selu Harkanju upravno pripojeno selo Tereć, a 1999. je Harkanj dobio status grada. Malo kasnije, prije 20. godina, u ovom gradu osnovali su formalno Hrvatski mješoviti pjevački zbor. Pa naš zbor je zato mješoviti pjevački zbor u stvari, jer smo mi ovdje to osnovali tako koji smo se uselili u Harkanj, tako da najviše nas ima iz Podravine, i to se vidi po našoj nošnji, onda imamo šokice, šokaca, i ima i Bunjevka, ima i Salanska Bošnjakinja među nama, tako da mi smo stvarno mješoviti zbor. 20 godina sad već kako smo se tako sastali, prije smo se samo sastali samo ponekad,
Tako da sad onda smo već počeli, tako da svaki tjedan imamo i probe i imamo posebno i, dakle, nismo posebno crkveni zbor, jer isto taj je zbor, samo pjevamo svaki mjesec hrvatsku misu svaki zadnji petak. Velika nam je sreća i treba da se zahvalimo našem velečasnom Ladislavu Ronti koji stvarno se uvijek odazove. I imamo i svećane mise i to za tri kraja, pa za Božić, kada imamo bučuru kod nas, kako mi kažemo, kirbaj, onda isto imamo, uvijek isto mi pjevamo, kada je srce Isusovo, idemo i u Đud više puta pjevati crkvene pjesme, sve ono što smo naučili od svojih baka. Ja mislim da mogu reći da ove 20 godine su bile stvarno aktivne i moram da se zahvalim našim pjevačima i moramo da se mislimo da kako ćemo proslaviti ovo 20 godina, jer ove godine smo bili jako zauzeti, a isto smo se bojali od pandemije.